Vrhunac obilježavanja ovogodišnje Marinine bio je program Štori od mora, čiji fokus bio povratak u prošlost, odnosno svojevrsni prikaz kako su živjeli i ribarili naši stari. Radionice tradicijskih pomorskih vještina imale su za cilj pokazati zaboravljene ribarske zanate i tehnike poput krpanja ribarskih mreža. Pažnju posjetitelja privukla je izrada ribolovnih alata. Posebnu pozornost plijenila je tradicionalna radionica soljenja sitne plave ribe. Demonstracija rada brodograditelja koji je izrađivao dijelove barki također je bila u fokusu brojnih posjetitelja. Sjajan je bio i recital Amore, Amore u izvedbi Rajke Jordane Šepić, ali izložba fotografija Boje Mediterana autora Marka Valjka. Uz kulturni program ponovo se veslalo i jedrilo, dok je posebna atrakcija bilo izvlačenje i kalevanje barki u more na Draškoj plaži, odnosno svojevrsni prikaz nekadašnje svakodnevnice kada još nije bilo zaštićenog porta. Imali smo izvlačenje barki na plažu kao je to bilo nekad dok još porta u Dragi nije bilo. Dakle, pred 100 godina su se još uvijek barke izvlačile na kopno, to smo prikazali večeras. Zasviralo se i zajedrilo i na bave s kraja. Iza mene vidite prvu noćnu regatu, inače ovo 13. smotra regata Triskih barki na Jedrom u Šiničkoj Dragi, ove godine pod nazivom Mala barka Štori od mora. Dakle, mi smo pred 8 dana imali regatu 12. kroz projekt Arka Adriatica, ali u međuvremenu smo imali još jedan projekt, dakle ta Arka Adriatica se trebalo održati lani, pa smo je morali prebaciti za ove godine, a ovo je bila normalna regata koju je trebalo održati smotra ove godine. Dakle, inače je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Fonda za pomorstvo i ribarstvo, inače nositelj općine Mošćinička Draga, a posredstvom lokalne akcijske grupe u ribarstvu Flag Vela Vrata. I evo, napravili smo ovu manifestaciju unatoč danas relativno zahtjevnom vremenu. Riba je, kako će sami znate, proširena za svojih 100 metara, a to nam sigurno daje mogućnost da razmišljamo i već organiziramo nekakve veće evente. Ovo je nekakav možda početak da se razmišlja o večernjim regatama, da se pozove više barki.
Evo, imamo gotovo dva tjedna regatavanja Vodrage, dakle ribarska i pomorska tradicija. Riva je poslužila kao savršena scena za to, uz manifestacije, izložbe i sve ono što se događa. S nama je ovdje večeras Klapa Nevera sa koncertom u to našem mošćeničkom portu. Sve skupa će kulminirati atraktivnim vatrometom, tako da vjerujem da svi koji su danas na rivi u Mošćeničkoj Dragi mogu uživati.